Now turn up. I dobrodošli u novinar kanalu Rode HD. On klipu radimo novu lekciju serijala Škola. On se učite matematika. Dugo nismo radili matematiku. I u ovom klipu, kao što rekoh, radimo sabiranje i oduzimanje razlomaka. Pa da počnem. Prvi zadatak pod A. 3 cela i 3 petine minus 2 cela. Pošto ovdje sasvim je nepotrebno da pretvaramo u 10 petina ova 2 cela, jednostavno 2 cela možemo oduzeti od 3 cela. Dakle, 3 minus 2 je 1, to je 1 cijelo i 3 petine prepisujem, dakle 1 cijelo i 3 petine. 7 cijelih i 8 jedanestina minus 6 cijelih, isti princip kao i prošli put. Cijele oduzimamo, razlomak prepisujemo, dakle 1 cijelo i 8 jedanestina. 1 cijelo i 5 petina minus 3 petina, ovdje samo prepisujemo ove cijele, to je 1 cijelo i oduzmemo brojilac od brojilaca, dakle to je 2 petine. Dalje, 3 cela minus 1 četvrtina. Ovdje možemo pretvoriti u 4 četvrtine, ali ja to nisam pisao pošto sam ono to u sebi pretvorio. Dakle, to je ostane nam 2 cela i 4 četvrtine, dakle prepisujemo 2 cela i 4 minus 1 je 3, to je 2 cela i 3 četvrtine. Treći zadatak, 2 cela i 4 petine minus 3 petine, cele prepisujemo i 4 minus 3 je 1, dakle 2 cela i 1 petina. Četvrti zadatak pod A, 10 celih i 2 trećine minus 1 trećina. Dakle, ovdje prepisujemo 10 celih i 2 minus 1 je 1, dakle 10 celih i 1 trećina. 4 cela i 3 petine minus 2 cela i 2 petine, dakle 4 minus 2 je 2, prepisujemo 2 cela i 3 minus 2 je 1, dakle 2 cela i 1 petina. Pod C, 7 celih i 6 sedmina minus 4 cela i 3 sedmine. Dakle, 7 minus 4 je 3, to su 3 cela, prepisujemo ovdje. I 6 minus 3 je 3, dakle 3 cela i 3 sedmine. 10 celih i 8 devetina minus 10 celih i 4 devetina. 10 minus 10 je 0, dakle nemamo cele. I 8 minus 4 je 4, to je 4 devetina. Peti zadatak. 5 cijelih i 3 osmine minus 4 cijela i 7 osmina. Ovo, ako ne razmišljate, može biti izazovno, ali u principu je dosta lako. Vidite da je ovdje trojka manje od sedmice, dakle treba da oduzmemo 1 cijelo od ove petice, dakle ostane nam 4 cijela. I kako funkcioniše, dakle, kad oduzmemo 1 cijelo, to se računa ovaj drugi broj, odnosno imenjac. Dakle, oduzeli smo 1 cijelo i tu imamo 8 plus ovih 3, to je 11, dakle 4 cijela i 11 osmina minus 4 cijela i 7 osmina, jednako, nemamo cijele, jednako je 4 osmine. I posljednji 1 cijelo i 1 četvrtina minus 3 četvrtine, dakle 1 cijelo ovdje dobijemo 5, dakle 5 četvrtina minus 3 četvrtine su 2 četvrtine. Eto, to je bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da sam vam pomogao i da ste uživali i ćao!